kaže nema vjerodostojnog hadisa, u svome dijelu Makasidul Hasene kaže nema vjerodostojnog hadisa koji određuje vrijeme niti dan u kome se krate nokti. Nema ništa. O tome nema vjerodostojnog hadisa. A pogotovo nema vjerodostojnog hadisa kad, kojim danom ne smiješ prati veš, kojim ne smiješ usisavati. Zamislite, hadis u kom danu ne smiješ koristiti usisivač. U tom danu ne smiješ prati veš, u tom danu ne smiješ... Izmišljotine znači kojima ljudi samo sebe opteruju, da smo tako brižni kada je u pitanju sunnet. Bilo bi, Bosna bi se dala sunijska Bosna i Hercegovina. Sunnetska Bosna i Hercegovina. Samo sunnet uvijek se praktikuje. Primjer za sunnet. Zbog čega opterećavanje tu? Ko je to kazao da ne smije žena u određenom danu, u određenom vremenu i tako dalje nešto raditi u svojih dnevnih kućnih poslova? Možda neko razumije da ovdje nije sunnet, ovo je sunnetska zemlja, kako ovdje došao sunijski islam. I ne treba nam nikakav drugi. Jer to je islam koga će uzvišiti na Allah primiti na sudnjem danu. Islam je ehlu sunneta ol džemat. A drugo sve je, bit će razmatrano kako uzvišeni Allah kome odredi, međutim, ono čime je uzvišeni Allah zadovoljan jeste, je li tako, islam, kitaba i sunneta i prakse prvih generacija.